U Hrvatskoj je BDP od 21. do 23. rastao prosječno za 7,5%. To je više nego dvostruko više od prosjeka u Europskoj uniji. To je sjajna vijest. Možemo li zbog toga biti preplavljeni kolektivnim emocijama kao za vrijeme svjetskog nogometnog prvenstva u Rusiji, kad smo bili bolji od svih, od gotovo svih, da se ispravim? Naravno da ne možemo. Ne možemo jer je to puka statistika. Bolje da je statistika takva, da je veća nego da je slabija i da je bolja nego da je lošija. Međutim, nacifrane brojke nisu povezane s našim stvarnim odnosom sa standardom u Europskoj uniji. Mi u lijepoj našoj daleko zaostajemo za prosjekom standarda Europske unije. Agencija Standard & Poor's digla je kreditni rating Hrvatske s BBB+ na A-. Plenković i vlada odmah su puni ponosa i sreće to objavili urbi et orbi. Onaj mali minusić za A samo je upozorenje da previše ovisimo o jednoj grani, a to je turizam, koji je ok kad se poslože lijepo vrijeme, dobar standard ino turista i mir u Europi i kad kakav tanker ne zagadi Jadransku obalu ili nas zaresi pandemija koja ljude zatvori u kuće. S turizmićem nikada ne znaš, beričetna je to grana za Hrvatsku, ali i ujedno vrlo krhka. Ne trebuje nas na to upozoravati iz bijela svijeta, sve to znamo i sami. To znamo, ali ne znamo kako se izvući. A ni predsjednički izbori nam u tome neće pomoći, pogotovo ne s Primorčevim japajakajem o sreći koji će donijeti Hrvaticama i Hrvatima i svima ostalima u Hrvatskoj kad bude predsjednik i kad uključi sve svoje bajne konekcije po svijetu. Kao morali bismo biti sretni što slušamo blagotvornog Primorca koji se hvali kako se diže svaki dan u 4:30 ujutro da bi posložio dan. Valjda za sve nas koji u to vrijeme još spavamo ako nas baš ne more neke teške brige. A kad bude predsjednik, dizat će se još ranije, dizat će se u 4 ujutro da ima još pola sata više za razmišljanje o danu pred njim. Ali da se mi vratimo na temu, najviša ocjena po Standard & Poor'su za kreditni rejting neke zemlje je 3A, AAA. Imaju je Danska, Luksemburg, Nizozemska i Švedska, zemlje sretnoga života. Slovenija, zemlja s kojom se možemo najlakše uspoređivati, ima rating AA-. Ocjenu kakvu mi imamo danas, Slovenci su imali pradavne 96. ali im tada taj A nije bio opterećen minusom kao ovaj naš današnji. Toliko o relaciji Slovenije i Hrvatske po tim ocjenama, a ono što takve ocjene nose reflektira se i na trećinu ili veću plaću u Sloveniji nego u Hrvatskoj. Dakle, ne trebamo se zavesti pjesmama sreće koje pjeva Plenković sa zborom HDZ-ovaca. Trebamo biti trezveni, pozdraviti to što smo iz statusa takozvanog smeća s Plenkovićevom vladom došli u obećavajući razred. Zašto je ova vijest odlična? Ona za Hrvatsku i hrvatsko gospodarstvo i hrvatsku državu znači jeftinije zaduživanje na tržištima. Ona znači potvrdu sigurnosti za ulagače. To je dobra vijest i za sve radnike i za sve umirovljenike u Hrvatskoj. To znači da nam je podizanje rejtinga poluga da sve naše financijske obveze, planove možemo na kvalitetni način realizirati. A to u konačnici znači i pad kamata. No brojke su jedno i hvalospjevi za bolju statistiku su jedno, a život je nešto sasvim drugo. Lijepo je čuti kad se netko hvali, ako ima pokrića za hvalu, ali Plenković bi trebao biti skromniji i pribraniji prema reformama koje treba učiniti. Za život u Hrvatskoj to povećanje stope BDP-a zapravo ne znači puno u usporedbi sa standardom u europskim zemljama. Razlika između nas i njih je toliko velika da se i puno manji postoci najrazvijenijih zapravo puno više znače i puno su veći u ciframa nego naši veliki postoci.
ti naši postoci trebali bi biti višestruko veći da se koliko toliko približimo prosjeku Europske unije, a da se maknemo iz kondicionala trebali bi, taj kondicional trebalo bi postoje kao naša poštapalica. Za to su neophodni političari i stručnjaci koji znaju kako provesti reforme i maknuti se zna u Europskoj uniji. Evo statistike za Hrvatsku koju trebamo osvijestiti. 47% neto bogatstva koncentrirano je unutar 10% najimućnijih kućanstava. 50% kućanstava raspolaže s 10% ukupne imovine, a za 5% kućanstava dug premašuje vrijednost imovine. Dakle, 10% kućanstava ima 50% bogatstva. 5% kućanstava u Hrvatskoj je u totalnoj banani. I dalje o statistici koje moramo biti svjesni. Od 2017. do 2021. neto bogatstvo hrvatskih kućanstava povećavalo se daleko sporije od prosjeka u Europskoj uniji. Razlika između neto bogatstva u Hrvatskoj i onih u europodručju, a i mi smo u europodručju, gotovo se udvostručila. 50% kućanstava u Hrvatskoj može proživjeti tek mjesec dana ako ostane bez prihoda. U Europskoj uniji prosjek je 3 mjeseca. To su frapantni podaci i mi trebamo političare kojima je rješavanje takvih problema apsolutni prioritet. I što nam vrijede lijepe statistike o rastu BDP-a i podignutom kreditnom rejtingu s početka današnjega videa, ako su naša kućanstva u odnosu s ostalim kućanstvima u eurozoni značajno siromašnija nego prije 4 godine. Vedra priča i hvala vlade, zapravo je porazna slika. To je slika o poluuspjehu ili o neuspjehu, a ne slika o uspjehu, ne slika s kojom se treba hvaliti. Za izlazak iz takve situacije trebaju nam, ponavljam, pametni političari, još pametniji ministri i prave, istinske reforme sustava kakvih u Hrvatskoj nema i koje čekamo. Je li Plenković spreman zagristi u taj kiseli limun i pomaknuti stvari i imali sposobne ministre koji će provesti reforme? To je pitanje za vas. Imamo li mi takve političare i takve eksperte? Ove sam podatke koje sam rekao uzeo iz analitičkog članka u Globusu i interpretirao sam ih na moj način. Kako vi gledate na takvu situaciju, jer brojke su točne, govori li se dovoljno o stvarnom stanju pored ushita Plenkovića nad statističkim podacima koji govore o rastu, ali u isto vrijeme usporedbe s drugim zemljama u eurozoni kojoj i sami pripadamo su zapravo katastrofalne i loše. I mi se ne odmičemo sa dna. Napišite u komentaru kako vi vidite situaciju, a ja vas pozivam da zapratite ovaj YouTube kanal na Štokajči svaki dan izlazi priča o nekom fenomenu iz hrvatske politike. Budite informirani i gledajte Štokajču.